Nisam vidio o čemu je riječ. Moguće da je to jedna finta bila vladajućih. Mi vidimo kako, slično kao zakon o hrvatskom jeziku, dakle, pred neke izbore, a sad su to predsjednički lokalni izbori, HDZ naglo im oživi hrvatstvo i konzervativnost. Tako da, primjerice, znamo iz prve ruke da je Matica Hrvatska nekoliko puta kontaktirala ministricu i predlagala zakon o hrvatskom jeziku, za što ona nije ni htjela čuti, a onda naglo pred parlamentarne izbore je zakon o hrvatskom jeziku prošao, što su mi naravno podržali i drago nam je da je to tako. Moguće da je ovdje odigran nekakav dupli pas kako bi evo HDZ, a prije svega i Domovinski pokret, pokazali da oni nisu izdali vrijednosti birača čije su glasove dobili. Ali mi smo čuli predsjednika vlade u više navrata koji je rekao da se neće u to miješati. Je li ovo onda intervencija? Od koga je došla odbijenica? Nisam napustio. Dakle, ministarstvo nije dalo pristanak. Pa to je onda njihovo političko stajalište. Dakle, do sad te stvari, ne mogu se sjetiti nekog primjera studijskih programa koji bi prošao ranije sve instance ta vijeća akreditacije, a da je ministarstvo onda spustilo rampu. Dakle, ovo je očito jedna politička procjena. Politička, dijelom ona može biti i znanstvena, ali tiče se interpretacije tih stvari, da nema potrebe da se javnim novcem financira takva vrsta studija, nota bene što i ja smatram. A baš zbog tog dijela vašeg posla, akademske zajednice, vas pitam, inače što bi mogla biti procedura, kada bi to bilo istina? Moram, nisam, kažem, jutro sam bio na putu za Sabor, pa nisam vidio točno o čemu je riječ i koje je opravdanje. Možemo sada vratiti na meritum. Moje mišljenje kao neko ko radi na tom fakultetu je jednostavno da tu nema dovoljno mesa, nema dovoljno materijala da to napušete na čitav diplomski studij. To može biti jedan izborni kolegi na studiju sociologije, primjerice. Dakle, ja to vidim kao dekadenciju zapadnih sveučilišta, a ne napredak. Dakle, to Harvard i Oxford su postali veliki ne zato što imaju rodne studije, nego su davno postali veliki, a sada idu u smislu netolerancije, ograničenja slobode govora. Dakle, to vidim kao jedan proces dekadencije, a ne kao uzrok snage i veličine i ugleda tih sveučilišta. Dobro, ali je li trebali na taj način utjecati Postoji čitav niz instanci za koje vas pozivam da propitate. To su ljudi koji su sjedili u tim vijećima. Tu su čak i neki eminentni katolički intelektualci, inače, koji očito tu ništa nisu vidjeli spojeno. Dakle, ja vas pozivam u tom istražnom putu da krenete od prvog tog vijeća, od prve akreditacijske točke koja je to odobravala, da bi to na kraju došlo do ministarstva, da ministarstvo sada direktno politički intervenira, jer to je sada politička odluka da se ovo zvosti. Ovaj zakon o kvalitetu, kažu da je trebalo preko agencije za znanost i visoko obrazovanje te obrasce podijeliti. Nisam vidio, ali po ovome što kažete, oni su našli, dakle, proceduralni razlog. Moje stajalište je da tu problem nije proceduralni, čak da nije eminentno ideološki, nego jednostavno da nema tu materijala, pa to je kao da napravimo diplomski studij o mitologiji nogometa. To može biti jedan kolegij, ali to nije dovoljno za čitav studij, jer onda nema kraja. U šali bih mogao reći, napola u šali, da prije možete napraviti čitav jedan diplomski studij o jednom pjevanju iz Danteovog pakla, nego iz te teorije koja promatra društvo i čitave segmente društva iz perspektive razlike spola i roda kao društvene uloge koja se očekuje od određenog spola. Dakle, jednostavno nema, moje mišljenje da tu nema dovoljno materijala za napraviti čitav diplomski studij oko toga. To je moje mišljenje.